Prva Petrova, drugo poglavlje, prvi do treći stih. Odložite dakle svaku zloću i svaku prijevaru, himbe i zavisti i sva klevetanja. Kao novorođenčad žudite za duhovnim, nepatvorenim mlijekom, da po njemu uzrastete za spasenje. Ako ste doista okusili kako je dobar Gospodin. Kada vjernici hvale i zahvaljuju za Bibliju, to je ohrabrujuće. No kada njeni kritičari, oni koji se ne svrstavaju vjernike, se osvrnu na Bibliju i prepoznaju u njoj nešto nevjerovatno, onda je to inspirativno, barem za mene. Tako je John Locke, jedan od najvećih filozofa, jedan od vodećih fizičara tokom pokreta takozvanog prosvjetiteljstva, koji se smatra ocem liberalizma, ovo je izjavio o Bibliji. Biblija je najveći dar poklonjen nama ljudima. Biblijski autor je nedvojbeno Bog. Njena svrha je spasenje, a sve između je istina bez ikakve nečistoće. Čista je i nadasve iskrena, bez ičeg suvišnog, bez ikakve potrebe za nadodavanjem. Ili recimo Immanuel Kant, isto tako poznati filozof, koji je istina bio nominalni vjernik, ali kasnije je imao jako puno problema u pomirivanju kršćanske teologije i znanstvenih dostignuća, je ipak ovo izjavio za Bibliju. Najveći blagoslov koji je čovečanstvo iskusilo je postojanje riječi Božje koja je zapisana na stranicama Biblije. Mogao bi još jako dugo nabrajati koliko su svjetski vodeći mislioci bili nadahnuti Biblijom. Sama Biblija, recimo Job, u Bibliji kaže sljedeće. Tvoju riječ sam tražio, Bože, više nego hranu. Jeremija kaže da je pronašao njegovu riječ i pojao je, a tada je ona postala sva radost njegova srca. Pavao je rekao da je Sveto pismo Bogom nadahnuto i kroz nju čovjek može biti opremljen za svako dobro djelo. Petar nam ovdje kaže, žudite za riječju. Ova riječ žudite je ista ona kojom je opisan Bog u Jakovljevoj poslanici kada nama kaže da Bog ljubomorno čezne za duhom kojega je nastanio u nama. Kontekst ovog teksta je naravno prethodni odlomak kojeg smo razmatrali, koji je govorio o Božjoj riječi kao onoj koja nam je kao Božje sjeme dala i omogućila na novorođenje. Ovo je riječ koja nam je propovjedana. A sada Petar kaže da je sila i djelovanje u riječi prisutna ne samo u našem spasenju, nego i nakon njega. U spasenju smo samo okusili djelovanje riječi i kroz to dobrote Božje. Prisjetimo se što Petar kaže u sažetku ove poslanice, zašto ju je napisao. Kaže, ovo je istinska milost Božja, to je iz petog poglavlja. Dakle, ovo je Petrov manifest kako izgleda pravo biblijsko kršćanstvo. Govorili smo već o svetosti, o bratoljublju, a u ovome odlomku će naš Petar govoriti od kuda dolaze ove vrline, koje je uporište za njih. Da, milost Božja je spasenje, ali je isto tako i rast i sazrijevanje kroz ove vrline. Intelektualno kroz Bibliju, obnovom uma, moralno kroz poslušnost, društveno kroz odnose sa drugima i onda kroz služenje kao sažetak našeg odnosa prema svijetu, kroz sve ove stvari mi rastemo, razvijamo se i mijenjamo se. Petar kaže da pospoznaje milosti i za spasenje, ali i za rast u svim ovim područjima, ne dolazi to kao neki misticizam, mistične nekakve susrete s Bogom kroz vizije, snove, primarno ne, ili kroz emotivna stanja, ili čak kroz tradicije, nego rast na svemu ovome se primarno dešava kroz njegovu riječ, Bibliju. Spurgeon, jedan od možda najvećih propovjednika Božje riječi koji je ikada hodao po ovoj planeti, je napisao u svojim poukama koje je ostavio svojim učenicima, koji su učili propovijedati, im je u jednoj zgodi im je ovoga napisao. Rekao je, ako se i kada se porežete, ono što iz vas mora teći je riječ. Riječ Božja je ona koja nas vodi na pravom putu. Sve ostalo je pomoć, sve ostalo su možda neki orijentiri, ali vodilja je jedino njegova riječ. Tako kralj David opisuje riječ. I on kaže, tvoju riječ sam pohranio u srcu svome kako ne bih sagriješio. Vidite, dobro pitanje za svakog vjernika je što tebi predstavlja Biblija? Da li je to knjiga u kojoj saznaješ informacije o Bogu?
da li je Biblija uputa kako biti dobar u poslovanju i mudar? Da li je Biblija mjesto gdje možeš naći utjehu? Vidite, sve su ovo koristi i blagodati Biblije. Ali slike koje Boži ljudi imaju na riječ su daleko dramatičnije. Ne znam jeste li se ikada našli, ali ono baš u potpunom mraku. I onda onaj osjećaj panike kada je toliko tamno, kod da možete osjetiti taj mrak i da je to toliko snažno da se čak osjećate na trenutak i dezorijentirano. I onda u mraku onaj osjećaj kada vam neko doda ili upali lampu ili zapali svijeću. E, tako recimo David vidi riječ i opisuju kao lampu njegovoj nozi, kao svjetlo na tamnom mjestu. Prvi stih našeg odlomka nam govori kako da pristupamo Bibliji. Prvo kaže da sva ona duboko ukorijenjena zla, te zloće, a to su ovo sve što, o čemu je Petar sad što je rekao, prijevaru, kada se pretvrate da ste netko tko niste, ili ste prema nekome pristojni, a onda iza njega ga klevećete, himbe, da nismo oni koji jesmo, nego da igramo nekakvu ulogu, da smo kao glumci prema drugima, klevetanja, da loše govorimo bilo kome. Sve su ovo tajni unutarnji grijesi koji se na prvu izvana ne vide. Petar kaže, kada pristupamo u Bibliji, mi ove zloće odlažemo. Kako bismo mogli biti priklonjeni istini i kako bi nas istina uopće u tom tek tada mogla oblikovati? Primijetite i prisjetite se kako je malo prije Petar govorio o žarkoj ljubavi koju moramo imati za braću, za ne. Ovaj popis grijeha je specifičan jer je naročito destruktivan upravo u zajednici sa drugim ljudima. Ako njegujemo ili nosimo grijehe u svom životu koji uništavaju zajedništvo, jeste sada, tada je naš dolazak pred Bibliju, u Bibliju, uvelike ugrožen. Ova riječ odlaganje, Petar ju slikovito koristi kao sliku skidanje stare odjeće. To je nešto slično kao što je bila tradicija u ranoj crkvi da vjernici kada bi se krštavali bi se skidali čak i do gola. I kao takvi goli bi ulazili u vodu gdje su se krstili i tek nakon krštenja bi bili obučeni u bijele haljine. To je bila slika onoga što se dešava u nutrini vjernika. Odlaganje isto tako je predstavljalo čin poslušnosti i čin volje. I ono se nije dešavalo automatski. Upravo zato i Petar ovdje kaže ovo imperativu. Kao suprotnost, ako pristupamo neiskreno, a sve ove riječi zapravo nas opisuju kao neiskrene, i to u kontekstu zajedništva, Božja riječ ne može djelovati u našim životima. Ima jedna anegdota o jednoj Afrikanki koja se obratila u jednoj prilici, kada je sjedila s Biblijom, netko je prišao i primijetio, jako pametno, gospođo, o, pa vi čitate Bibliju. Na to je ona odvratila, ne mladiću, Biblija čita mene. Vidite, kroz to što nam Biblija pokazuje o Bogu, pokazuje nam puno više primarno o nama samima, gdje i zašto se trebamo mijenjati. Po njegovom djelovanju i po njegovoj milosti. Dobra slika imamo u Starom Zavetu, u šatoru sastanka, gdje su svećenici prije nego što bi došli služiti Bogu, su morali doći pred brončani bazen, jednu ogromnu mjedenu posudu u kojoj bi se trebali očistiti. Ta ogromna posuda je bila napravljena, čitamo u Izlasku, od doslovno ogledala, koji su tada bila napravljena ne od stakla, još nisu imali stakla, nego od uglančane mjede. Uglavnom, oplata, dakle, te posude je bila uglancana toliko dobro da je bila kao jedno veliko ogledalo. Kada ste došli se očistiti prije službe Bogu, prije nego što dođete pred Boga, prvo što ste vidjeli, prije nego što dođete pred Boga, prvo što ste vidjeli ste vi. Petar ovdje kaže ovom tekstu što ćemo sada razmišljati, čeznite za mlijekom, ali prije nego što čeznete, prvo se morate suočiti samim sobom sa zloćama koje su duboko u srcu. Stih 2 govori sljedeće. Govori kako da čitamo tu riječ. Petar kaže kao novorođenčad čeznite. I ovdje on nastavlja tu sliku na novorođenja koje je počeo u prvom poglavlju. Bebe ne čeznu za mlijekom iz neke discipline ili zato što je to ispravno, nego radi toga što imaju instinkt. Ako to ne rade, da će umreti. Petar kaže, e, takav bi trebao biti naš odnos prema riječi.
Ono što je logično pitanje, zašto često mi kao vjernici nemamo takav stav? Dobro pitanje. Ja bih rekao zato što zaboravimo, zato što smo nekada lijeni, ali najčešće zato što se zavaravamo da se sami znamo snaći ovome životu, novom životu kojeg je Bog providio za nas bez nekakve vodilje koja je izvan nas, a to je Biblija. Možda to ne pijamo na glas, ali svakako, barem ja, vrlo često se nađem da živim u skladu s onom Sinatrinom pjesmom I did it my way. Naš odnos prema riječi, ne u crkvi, nego kroz tjedan, da može itekako biti dobar pokazatelj našeg duhovnog zdravlja. I naravno da imamo druge aktivnosti i druge knjige koje moramo pročitati. Ali bez obzira koliko znamo o svemu i svačemu, koliko smo zauzeti, Biblija nam daje odgovore koje bi ja rekao da su ljepilo svega onog drugog, svega ostalog. Zato koliko god to zvučalo oštro, ali kada vam dođe netko i stalno vam govori da nikako ne razumije volju Božju, jer mu je, recimo, život, pričavam o sebi, i život mu je u jednom finom rasulu, prvo što trebate napraviti, to nije jedina stvar, ja bih rekao da je ovo prva, trebate pogledati njegovu njezinu Bibliju. Uzmite tu Bibliju i pogledajte koliko ima podvučenih stihova, kako izgledaju korice, jesu pohabane, da li su stranice prljave. To će nam biti prvi pokazatelj. Vidite, moj mali sin od godine dana toliko je svjestan da mu treba mamino mlijeko, da čak i dan danas na Petrinu sreću se budi dva puta po noći da bi jeo. Mislite li da Petar samo ovdje želi pjesnički se izraziti ili nam želi opisati ozbiljnost naše veze prema Božjoj riječi? Povijesno, ovo je jedna od stvari po kojoj su se Božji ljudi razlikovali od okolnih naroda. Kako u Starom zavjetu, tako kasnije u Novom zavjetu. Društveno, socijalno, su oni ti koji su od uvijek imali izuzetno nisku nepismenost. Osnovni razlog nije znanstvena sofisticiranost Božjeg naroda, nego svijest da buduća i sadašnja pokoljenja, ako neće i ne znaju čitati Božju riječ, opstojanje naroda će biti ugroženo. Isto tako s pokretom reformacije. Možemo se o nekim stvarima i zaključcima ne slagati, ali u tom pokretu naglašavanje Božje riječi, odnosno potrebe za čitanjem, i to na vlastitom jeziku radi razumijevanja, je jedan od razloga zašto je ovaj pokret reformirao tolike stvari u Europi. Poslušajte pazljivo kako Bog govori Božjem narodu u ponovljenom zakonu 4. poglavlje 5. i 6. Ja sam vas, eto, poučio o zakonima i uredbama kako mi je Jahve, Bog moj, naredio da ih vršite u zemlji u kojoj idete da je zaposjednete. Držite ih i vršite. To će u očima naroda biti vaša mudrost i vaša razboritost. Kada oni čuju za sve ove zakone, reći će, samo je jedan narod mudar i pametan, a to je ovaj veliki narod. Zbog zakona, zbog riječi. Ne da ju se tako treba čitati, ali znate, recimo, koliko vremena treba da se pročita Biblija, to ne o sebi, nego čak na glas, koliko je potrebno da se pročita cijela Biblija? Oko 70 sati. A da li ste svjesni da prosječan Hrvat provede toliko vremena pred televizorom 2 tjedna? Da li znate u Zagrebu da prosječan vozač potroši na putu za posao toliko vremena da kada bi slušao tokom te vožnje Bibliju, da bi mu bilo potrebno 7 tjedana da posluša cijelu Bibliju? Drugim rečima, kroz godinu i sa svim godišnjim odmorima i slično, možete Bibliju poslušati barem 5 puta. A što bi još bilo da čitate tokom godišnjeg? Dakle, ako biste čitali Bibliju kroz godinu dana, što je već dovoljno ambiciozno, svaki dan, znate koliko vam je vremena potrebno? 11,5 minuta. Jedna meni zanimljiva opaska mog omiljenog propovjednika je ovako on to rekao. On je rekao, ne postoji vjernik koja ima Bibliju koja se raspada, koji je u istom tom stanju. Kaže, a i suprotno vrijedi. Ne postoji vjernik koji se raspada, koji ima Bibliju koja se raspada. Stih drugi nam dalje kaže kako trebamo gledati na riječ. Ovdje kaže, gledamo je kao nepatvorenu, ili drugim riječima čistu, bez bilo kakvih dodataka. Kao takva,
ona je pouzdana. Ne moramo imati sumnjenju. Kao moj sin kad krene sisat, on ni u jednom trenutku nema sumnje da to nije najbolje i najčišće mlijeko za njega. Tako Petar kaže da trebamo gledati na ovu našu duhovnu hranu, na naše mlijeko. I onda se možemo na nju osloniti. Drugim riječima, ona nas nikada neće voditi u zabludu. To vas recimo uči na teološkom obrazovanju, kao jedno od temeljnih istina prije nego krenete učiti o bilo kojoj drugoj kršćanskoj doktrini. Recimo, na sistematskoj teologiji prvo što ćete učiti, učit ćete o takozvanoj nezabludivosti i nadahnuću riječi Božje. Logika je na tome, sve ostalo stoji. Jer ako nas ona ne vodi u krivo, ako ona nije, ako je ona točna, onda na temelju toga možemo sve ostalo slušati. Zanimljivo da je veliki grčki filozof Plato 300 godina prije Krista je sljedeće rekao. On je rekao, dok prolazite kroz život, tražite najbolje moguće savjete ljudi. Kada ih dobite, držite se toga, on je rekao, kao brod koji se drži jedne točke na horizontu tokom oluje. Jedino bolje je, što bi vam se moglo desiti, ali gotovo je nemoguće, je kada biste dobili još sigurniju, ne patvoreniju riječ, a ona mora biti od samoga Boga. E pa mi kao vjernici imamo odgovor na njegovu čežnju. Dalje kaže Petar da po njoj uzrastete. Ovo je pravi opis djelovanja Biblije i našeg vremena provedenog u njoj. Ona djeluje na nas. Čitanje nije pasivna aktivnost za vjernike. Postoji, ja bih rekao, razlika između učenja i učenja. Ja sam se recimo za ovo svjedočio kad sam bio u vojsci. S obzirom da sam topnik, tokom služenja vojske sam nakon par tjedana se našao u predavonici učeći o topu koji se zove T-12 100 mm. Iskreno, tada me to ništa nije zanimalo, pa sam tako 3 mjeseca osnovne obuke učio praveći se da slušam. A mislio sam si iskreno u glavi samo da ovo sve prije, što prije prođe. To je sve bilo tako do 3. mjeseca, kada sam saznao nešto dosta dramatično, a to je da ću biti promoviran u razvodnika. I nije to toliko bilo velika stvar koliko da ću postati zapovjednik takozvane bitničke desetine. Što to znači je da ću dobiti 6 svojih vojnika, za koje ne samo da sam odgovoran, nego sam ih obavezan obučiti u svim onim znanjima kako bi ih pripremio za pravo, ne simulirano, nego bojevo gađanje na Slunju. Inače, kod ovog topa se radi o projektilima koji su duži od 1 metra i promjera 100 mm. Dakle, tokom bojevog gađanja nešto krivo napravite i ljudi gube život. Trebali ste me vidjeti od tog trenutka kako sam slušao i učio što god mi je neki časnik govorio o tome topu. Jakov, prvo pogled 21. stih, na vrlo sličan način kaže ovako. Zato odložite svaku prljavštinu i preostalu zloću i sa svom krotkošću primite usađenu riječ koja ima moć spasiti duše vaše. Jakov ovdje kaže, isto kao i Petar, sada prihvatite riječ koja vam je već dala život, ona je usađena, ili koja vam je, da, koja je usađena. Petar kaže da uzrastemo za spasenje, a ovdje govori o spasenju naše duše, Jakov. Spasenje ovdje ne označava spasenje od pakla, nego označava to jedno progresivno oslobađenje od svih mogućih ropstava koje mogu zarobiti naše duše u ovom životu. Netko jednom izjavio ovako, ili će vas Biblija čuvati od grijeha, ili će vas grijeh čuvati od Biblije. Nema sredine. Jakov nastavlja u 22. stihu, budite vršitelji riječi, a ne samo slušatelji, zavaravajući sami sebe. Naravno, vjernici ne podcrtavaju samo biblijske stihove, nego su oni koji ovo sprovode u djelo. Jer kaže dalje Jakov, jer ako je tko slušatelj riječi, a ne izvršitelj, sličan je čovjeku koji motri svoje rođeno lice u zrcalu. Ova riječ čovjek u izvorniku nije opća riječ za čovjeka, nego se primarno odnosi na muški rod. Pa tako daleko češće se prevodi kao muž. Jakov nam ovdje daje jednu sliku muškog roda koji se gleda u zrcalo. Indirektno govori o tome kao suprotnosti kako bi se neka osoba ženska gledala u ogledalo. I zapravo što jako ovdje kaže je, nemojte biti kao neki muškarac koji gleda u svoje rođeno lice. Ogledalo je ovdje slika Biblije.
jer odmah nakon što se odmakne, taj muškarac zaboravi kakav bijaše. Povijesno, tako se muškarci obično gledaju u gledalo. Možda će se neko smijati, ali statistički se pitajte koliko je puta žena čekala na muža u autu dok se još ovaj sređivao za izlazak, kazalište ili crkvu. Muški generalno jednostavno toga ne drže toliko. Generalno. Oni se jednostavno obuku i to je to, možemo ići. Dakle, jedina korist zašto muškarci koriste ogledalo je da vide da li su legalno obučeni. I to je to, da li smiju na cestu. Kada žena dođe pred ogledalo, recimo, meni je fascinantno promatrati moju najstariju kćer, koja s toliko ljubavi, s toliko pažnje, obraća pažnju na takve detalje i provodi toliko vremena pred tim istim ogledalom, da bi postigla željeni efekt. Jako ovdje kaže, e pa tako bismo trebali dolaziti pred Bibliju. Kao ženska, a ne kao muškarčina. Peta nastavlja u 3. stihu, ako ste doista okusili kako je dobar gospodin. Peta nam govori da ono u čemu smo pričali u prvom poglavlju. Spasenje je samo ukus, predokus Božje dobrote. Znate onu scenu kada je mama pekla tortu, pa mi je dala kuhaću da onako poližete kremu. Doživljaj spasenja nas jednostavno treba oduševiti i potaknuti na duhovni rast. To je Petrov argument. Duhovni rast koji je neophodan za vjernike dolazi upravo iz tog prvotnog iskustva u kojem smo okusili dobrotu Božju u spasenju. Ovdje Petar citira 34. psalam. Upravo zato dobro je da se prisjećamo obraćenja, pogotovo kada te trenutke kada nam je Bog otvorio oči i za grijeh, i za naše spasenje, za Božju pravednost i za Kristovu žrtvu i njegov poziv. Baš nekada kada je najteže, toga se dobro prisjetiti. Da naglasim za kraj. Naša želja da duhovno sazrijevamo ne dolazi iz osjećaja moralne obveze, religioznosti, nego iz doživljaja Božje dobrote i naše želje da dalje još više uživamo u Božjoj dobroti. Zamislite si to ovako. Prije, do jednoga sa nekog zamišljenog trenutka, probajte si zamisliti da nikad niste probali ništa slatko. Jer je pojam meni slatkoga sad nedavnije slatko kao u obliku torte ledeni vjetar. U obraćenju, šta smo doživjeli je da smo malo lijeznuli sa kuhače malo kreme za tu tortu i po prvi put smo osjetili slatko. I to je za nas potpuna ekstaza. Trenutak koji nam je promijenio život. Ali danje sazrijevanje u kršćanskom životu je kao da dopuštamo Bogu da otključava kolonije osjetilnih stanica na jeziku. I onda kroz jednu fazu otključe 2%. Pa onda još 5% otključe našeg jezika. I tako dođemo do jednog trenutka da nam je Bog te osjetilne stanice otključao ih je 50%. Da one mogu prenositi signal onoga što stavimo u usta, šta je to? Okus. I zamislite sad da dođemo u jednom trenutku do, ne znam, 89%. I onda nam neko da tortu i kaže, ajde, probaj sada. Ovo je Petrov poziv i izazov vjernicima, koji su, kako smo već više puta rekli, u svojoj okolini su sve nepovoljne situacije. Ali za razliku od njihovih okolnosti, tako i naših, oni koji su osjetili već koliko je dobar gospodin, Petar im kaže kroz ovo sljedeću riječ. Zar mislite da je to to? Ne. Draga braćo i sestre, to je tek početak. Neka Bog blagoslovi vaše vrijeme provedeno u riječi. Moja molitva je za vas, a i za mene, da budemo Božji ljudi riječi. Jer u Božjoj riječi Bog nam se otkriva u svoj svojoj dobroti. Ja vjerujem da kroz riječ Bog otključava našu sposobnost da možemo biti ne samo zahvalni, nego da uživamo u tome tko je Bog i da sazrijevamo. Amen.